Dobar dan, ja sam Marta Kiš. Ove godine natjecala sam se na natjecanju mladih tehničara u kategoriji obrada materijala i sedmi sam razred. I ovo je bio rad koji smo morali napraviti ove godine. To je klupica za teretanu. Ovakva klupica mogla bi se naći u većini teretana. A pošto ljudi žive dosta užurbanim načinom života, teretane su sve popularnije. Kada sam dobila tehničku dokumentaciju na natjecanje, prvo sam ju jako detaljno pročitala, da zapravo shvatim što ću raditi. Zatim sam krenula sa radom. Morala sam znati kako rukovati sa različitim alatima, kako se ne bi ozlijedila i kako bi to na kraju dobro ispalo. I rad sam radila 8 sati, cijelo vrijeme sam bila jako skoncentrirana da ne bi nešto krivo napravila i na kraju sve pozicije su točno spojene i sve su poprilično obrađene, zato što ipak se kategorija zove obrada materijala i to je nekako najbitnija stvar, da je to sve dobro obrađeno. Tijekom rada koristila sam zaštite na radu, to jest nosila sam zaštitne rukavice i nosila sam zaštitne naočale i kosa mi je bila svezana, jer koliko je bitan rad, toliko smo bitni i mi da ne bi na kraju sami sebi naštetili. Onda sam prezentirala svoj rad komisiji i na kraju, dok se sve zbrojilo, bodovi od ispita, bodovi od praktičnog rada i bodovi od prezentacije, ispala sam prva na državi i jako sam sretna i zadovoljna. Te ću ići sljedeće godine definitivno. Odlično, i mi iz redakcije E-podravine pridružujemo se čestitkama.